U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse Kriste, Ti koji si svjetlost i radost našega života, daruj nam, molimo Te, svoga duha siromaštva, da nas štiti od svih zala. Daruj nam duha poniznosti i jednostavnosti, da nas oslobađa od robovanja nama samima. Daruj nam smisao i velikodušno razumijevanje križa, da možemo ljubiti samo Tebe, te po Tebi i u Tebi sve ostalo, ljude i stvari. Iznad svega, Gospodine, daj nam čisto srce i tijelo, da možemo sijati radost gdje god prolazimo, da se zauzimamo za dobro, a budemo protiv zla, da pomažemo braći u kojima si Ti prisutan, da svaki dan činimo dobra djela i da tako budemo što bliže Tebi. Pogledaj, Gospodine, naše duše i naša srca, koja su spremna odazvati se na svaki poziv dobra. Daj nam radost da budemo veseli na vjestitelji Tvoga kraljevstva. To Te molimo, Gospodine, po majci Tvojoj i našoj, Djevici Mariji, i po našem seravskom ocu, kojega smo izabrali za vođu na našemu putu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvaljen Isusi Marija, dragi slušatelji. Slušate emisiju Savršeno veselje koju za vas priprema i vodi Frama Mostar. Danas, na dan Velikog petka, na vrhuncu korizmene žalosti, gledamo u križ. Valja napomenuti kako ovo nije dan tuge, nego dan mučeništva i razmatranja Kristove muke. Danas svijet postaje tiši, kako bismo čuli Božji krik s križa, koji nam poručuje da smo, unatoč svim našim propustima i grijesima, itekako ljubljeni i njegovi. U emisiji ćemo poznati karaktere, misli i osjećaj osoba koje su na sebi svojstven način povezani s Isusovim križnim putem. Kajfu, velikog svećenika, Judu Iškariotskog, Šimuna Cirenca, Veroniku, satnika pod križem, Josipa iz Arimateje i Mariju Magdalenu. Tekstove je napisao fra Goran Azinović u knjizi Isus i mi. I jedna mala napomena na početku, nemojte se začuditi ako se baš u svakoj navedenoj osobi pronađete. Započinjemo s Kajfom, velikim svećenikom koji je Isusa predao Rimljanima. Kažu da je Isus, kojeg smo mi razapeli, volio koristiti priče iz svakodnevnog života. Kada bi pričao ljudima, često bi uzimao primjere o izgubljenoj ovci, kukolju i žitu, pastiru, drahmi ili njivi. Jedino što sam dijelio s tim Nazarećaninom bile su upravo te slike iz života. Kad pričam, govorim slikovito, opisujući što mi je u vidokrugu, ono što mi je blisko. Za toga Nazarećanina volim koristiti dvije slike. Prva je slika vjetra. Bio je poput vjetra kojemu nikad ne možeš odrediti smjer, ne znaš odakle dolazi i kamo će zapuhati. Za sve nas bio je neuhvatljiv. Mada smo ga osjećali, ali nismo bili nošeni njime. U početku nam nije toliko ni smetao, jer njegov vjetar je puhao daleko od nas, ali vremenom počeo je puhati u naša leđa, da bi na kraju zapuhao u nas, ili točnije protiv nas. Unio se u nas i u naša je jedra, pušući nasuprot nas. Nismo više mogli hoditi našim uhodanim stazama, ali ni onom brzinom kojom smo naviknuli. On nas je usporavao i kočio.
Sve više vjetar prerasta u oluju, a mi se nismo baš snalazili. Oluja je kovitlala naše ponose i časti, naša prava i ovlasti. Oblaci te oluje počeli su se polako nadvijati nad Jeruzalemom i našim sinedrijem, a netko ih je trebao rastjerati. Sve su oči bile uprte u mene, velikog svećenika, a ja sam opet svoje oči upro u Anu, mog punca, koji je prije mene velikosvećeničku službu obnašao čak 9 godina. Bespogovorno sam slušao Anu, jer njegovom sam zaslugom i zasjeo na ovo mjesto. Ana je za Nazarećanina rekao da više sliči vatri nego vjetru. To je druga slika koju imamo o Isusu. Iako je u početku nalikovao žaru, no netko je taj žar raspirio pa je počeo naglo gorjeti. Svojim naukom, taj Isus je zapalio mnoštvo ljudskih srdaca, a kako je palio ljudska srca neobičnim žarom, tako je spaljivao našu slavnu prošlost i autoritet kojeg smo mukotrpno gradili u ovom narodu. Njegova vatra gutala je sve pred sobom, pa i ono što je bilo naše. Ostajao bi samo pepeo bez žara. Nazarećanin je sve ugrozio, Jeruzalem je mogao postati pepeo, a Rimljani su vrlo lako mogli ustati protiv nas. Na nama je bilo da očuvamo postojeće stanje, stare običaje, stare navike i starog čovjeka. Uopće nas nije zanimao njegov proglas o kraljevstvu Božijem. Njegova vatra nije smjela zahvatiti ni naš hram, a ni Jeruzalem. Uhode su nam rekle kako je nedavno načinio bič i čistio naš hram. Uzimao je kruh pred očima. Počeo je paliti vatru i raspirivati oganj. Zato sam ja i prorokovao. Bolje je da jedan čovjek umre za narod, nego da sav narod propadne. Doduše, više je nama bilo stalo do naših položaja, nego što smo brinuli za narod. Ali drugačije nismo mogli ugasiti tu vatru. Morali smo reći da ugrožava čitav jedan narod, pa čak i veliko rimsko carstvo. Odlučili smo Isusa ubiti nakon cvjetnice, kada je svečano ušao Jeruzalem, dočekan svesrdnim klicanjem. Narod mu je uzvikivao Hosana, Hosana. Što su oni jače klicali, u nama se sve više rađala gorčina. Bili smo trudni gnjevom i srdžbom. On je otimao naš narod, naše podanike, rušio je stupove naše slave i mrvio kule naše dvoličnosti. Sve smo više pred njim bivali ogoljeni i zato smo trebali krenuti u kontranapad. Prije nego što nas do kraja ogoli, mi ćemo ogoliti njega. Poslaćemo ga na križ. To je jedina smrt koju možemo iznuditi, a da narod ne optuži nas, nego Pilata. Mi smo našli način kako ga poslati u smrt, a Pilat je imao i metodu za pravo. Mi smo našli način kako ga poslati u smrt, a Pilat je imao metodu i pravo. Mogli smo samo ponuditi formu muke, a Pilat je jedini mogao dati sadržaj. Mi ćemo načiniti kosturovom planu, a Pilat će ga popuniti mesom. Imali smo novac i bili lukavi, a to je bilo dovoljno da se naš plan ispuni. Kupili smo lažne svjedoke, čak i njegovog učenika, nekog gramzivog Judu, koji je više volio srebrenjake nego svoga učitelja. U Jeruzalemu si uvijek mogao pronaći ljude koji će lažno svjedočiti, jer uvijek će postojati ljudi kojima je novac draži od istine. Pilata nismo mogli kupiti novcem, jer imao ga... Pilata nismo mogli kupiti novcem, jer imao ga je i više od nas. Ali smo ga ulovili u zamku lojalnosti i ucijenili njegovim prijestoljem. Znali smo dobro što Pilat voli, a voli moć i tron. Uzdrmali smo njegov tron i doveli u pitanje njegovu moć. Jasno smo mu rekli, mi imamo cara u Rimu, a ovaj Isus želi biti neki novi car. Ako ga ne osudiš, onda si neprijatelj samog rimskog carstva. Pilatu su se noge posjekle,
a valjda svima onima koji više vole moć od služenja se kad-tad to dogodi. Pilat nije ni znao što je služenje, jer uvijek je bio ovijen pamukom moći i sile. U stupicu iz koje se nisu mogli iskoprcati, uhvatili smo i Judu i Pilata, a što je najvažnije, Isusa. Uzalud je Juda vraćao krvave srebrnjake, uzalud je Pilat prao krvave ruke i pisao natpis nad križem da je Isus kralj židovski. Svi su oni platili cijenu svoje nesigurnosti u istinu i svoje površnosti. Svi su izgubili, svi osim nas. Isus je došao na Kalvariju. Sam je nosio svoj križ, a vojnici su ga na kraju prikovali. Mi smo sve promatrali sa sigurne udaljenosti i bili zadovoljni učinjenim. Ovaj čin počeli smo u noći i tako smo ostali u noći. Nitko nas nije optužio za zarapinje. Ovaj čin počeli smo u noći i tako smo ostali u noći. Nitko nas nije optužio za razapinjanje ovog Nazarećanina. Ostali smo nevidljivi. Vatra je ugašena, još će samo ostati pepeo. Nismo htjeli ostati do kraja, sporo su umirali. Vratili smo se natrag u Jeruzalem, u svoju tvrđavu moći i monopola. I taman, kad smo došli u hram, te potiho razgovarali o svemu, osjetio se jak potres. Hramska se zavjesa razderala udvoje od vrha do dna. Hram je počeo na nekim mjestima i pucati, kamen je otpadao. Nošeni čudnom tjeskobom, u tom trenutku smo se međusobno pogledali i ja sam u velikom strahu jedva izgovorio: vatra ipak nije ugašena. Dolazimo do Jude Iškariotskog. Je li Juda bio više slab i zbunjen nego zlokoban? Je li biti blizu Isusu dovoljno da čovjek postane svet? Pitanja su koja se nameću. Nikad nisam mogao zaspati u sobi kojom je vladao potpuni mrak. Soba je morala biti barem malo osvjetljena. Moj krevet bio je smješan do prozora i tu je mjesec škrto razlijevao svoje plavkaste snopove svjetlosti. Ali to malo bilo je dovoljno za mene, jer nisam mogao živjeti u mraku. Moja majka znala je za ovaj moj strah i uvijek je pomno pazila da mi netko od moje braće i sestara ne zauzme ležaj. Ovaj strah nije oduvijek bio u meni, nego se nastanio kao neka odbjegla ptica kojoj su razrušili gnijezdo i ota traži novo stablo gdje će se ugnijezditi. Strahovi su ničiji, ali mogu pripadati svakome. Uvijek su tu oko nas, samo je pitanje u čijem će se životu ugnijeziti. Nisu svi strahovi isti, kao što ni svi ljudi nisu isti, ali postoje različiti ljudi sa istim strahovima, jer ljudi se nikad ne mogu sasvim podudarati po osobnosti, ali mogu njihovi strahovi. Ljudi većinom skrivaju svoje strahove, čak će prije otkriti svoje mane nego svoje strahove. Mane stječemo vremenom i one su kao ljuska na ribi. Mogu se lako skinuti, ali strahovi su duboko ukorijeni u nama, u našem biću. Strah nema svoju ljusku, ali sa sobom nosi nelagodu i tjeskobu. Strah paralizira i čovjek ne može koračati, a uz mane se može još hodati ili barem puzati. Čovjek s manama može i uspjeti u životu, jer neka su te mane čak i prednost. A sa strahom ne možeš uspjeti, jer nikad ne donosi prednost. Strah uzima budućnost, uzima tebe, tvoje biće, uzima tvoje snove, čežnje i želje. Ne dopušta ti da budeš radostan, a više od svega ti ne dopušta da budeš slobodan. Strah je poput muka. Premda imaš u sebi tisuću riječi, ali ne možeš ni jednu izgovoriti i ne možeš se izboriti za ono što voliš.
jer je ono što te plaši jače i od ljubavi. Strah ne ostavlja prazninu, nego onemogućava da nešto zaboravimo, a ne možemo zaboraviti ono čega se bojimo. On ranjava i bez strijele. Sama pomisao na ono čega se bojimo stvara ranu koja nema reza. Opet ima svoju nevidljivu dubinu. Ko osjeća strah, krvari i bez krvi, plače i bez suza, jeca i bez uzdaha. Moj strah bio je satkan od mraka. Mraka u meni i oko mene. U životu sam često tragao za svjetlom. Svjetlom koje ne može obuzeti tama, ni ugasiti najveća tmina. Dugo sam tražio to svjetlo i uvijek ga je bilo malo, sve dok nisam bio obasjan svjetlom svoga učitelja. Isus je bio moje svjetlo, ali ne samo moje, nego svih onih što su živjeli u mraku i koji su osjećali mrak. Još prije nego što sam pošao za učiteljem, prije nego što me pozvao, slušao sam priče o njemu. Narod je o njemu pričao kao o neugasivom svjetlu. Narod je govorio kako svjetlo koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet. On bijaše i život i svjetlo. Sve smo u njemu imali. Ivan je u pustinji tako snažno svjedočio o tom svjetlu, mada sam i nije bio svjetlo, ali je svjedočio svjetlu da svi povjeruju u Isusa. Ljude koje sputava mrak može privući i plamičak svijeće, a Isus je bio svjetlost jača i od tisuću plamenova i bezbroj ugljanih svjetiljki koje su sjale svom našom mračnom Judejom, Samarijom i Galilejom. Njegova svjetlost bila je kao zlatna pelud prosuta našim dušama, stvorena da odagna mrak i da nam donese smiraj, dublji od sna, tiši od lahora. Uz njega su i zvijezde bile neprimjetne, jer nam je bio bliži i sjajniji. S njim smo okusili kapice svjetlosti. Dugo smo hodali i tapkali u mraku. Sve je dugo i teško kad čovjek nema svjetla, kad nema Isusa. Mi smo bili nasukani na obali mraka, a on nas je oslobodio i dopustio da zaplovimo njegovim morem svjetla, nošenim valovima čežnje koja nikad neće prestati. Predali smo se u njegove ruke i utopili u njegovom svjetlu. Bilo je to jedino utapanje gdje se čovjek ne duši i dubine iz kojih čovjek ne želi izroniti. Okrenuli smo leđa mraku, a svoje lice svjetlu. Upijali smo dah života i plam njegove ljubavi. Isus kao da je znao da se u mojoj duši svjetlo bori protiv mraka, a sloboda protiv ropstva. Zato me je uzeo svoju blizinu da pobjedi svjetlo. Uvijek je prema meni bio pažljiv kao majka, razumio je moje nemire i osjećao moje vapaje. Primjećivao je moju nesigurnost i pratio moje korake. Od svih učenika ja sam najviše trebao ljubav i svjetlo i to je Isus znao, a učenici nisu. Jer pred njima sam nosio štit da mi ne bi ušli u dušu i tako namirisali moj strah. Kažu da strah ima miris, a hrabrost okus. Svoj strah sam vješto skrivao oštrim riječima i uskogrudnošću, jer strah ti nikad ne dopušta da budeš širokogrudan. Podrezuje krila duše i vrhove ljubavi. Isus mi je mnogo toga oprostio. Bio je strpljiv sa mnom, znao je tko sam. Isus je znao da se strah pobjeđuje ljubavlju i kad bi se u meni budili mrak i strah, on je uvijek palio svoje svjetlo. Pazio me je kao što se paze svi ranjeni što sami koračaju, nesigurni da dođu k cilju. Isus me je stalno poticao da molim,
on je molio za mene, ali tražio je i od mene da molim. Znao mi je nasamo kazati, moraš moliti Juda. Dolaze dani kada će zlo pokušati potpuno unutrini zamračiti nebo tvoje duše i kada ti tmasti oblaci neće dopustiti da vidiš moje svjetlo. Zato moli, budi jak, molitva tjera oblake izdaje. Nisam razumio ove njegove riječi i nisam vjerovao da može doći dan kada ću biti u potpunom mraku, čak tolikom da neću vidjeti ni mjesečevu sjenu. Čovjek najbrže utone u mrak kada prestane moliti, a najbrže izađe iz mraka kada počne moliti svim srcem. No, ja nikako nisam molio jer sam vjerovao da se mogu izvući svojim snagama. Odjedno sam utonuo u mrkli mrak, čak sam i Isusa izdao u noći. Nikoga nisam vidio, pa čak ni sebe. Sve u meni prekrila je tama, a u tami jedino djeluje onaj ko voli tamu, napasnik. To je njegovo kraljevstvo i njegova domovina. Čuo sam bezbroj glasova, jer kad je u tami, čovjek ne vidi lica, samo čuje glasove koji ga optužuju. Tama pokaže užas ponora između onoga što sam ostvario, odnosno onoga što su meni drugi primjećivali i što sam mogao postati. Tama te uvjeri da ne vrijediš i da je ovaj svijet puno bolji bez tebe. Zavapio sam više puta, Isuse, Isuse, što sam ti učinio? Zlo me mrvilo. Od velike kamene gromade postao sam izmrvljeni pijesak nepraštanja. Nisam mogao sebi oprostiti. Nikako. A kad ne može sebi oprostiti, čovjek ne može ni povjerovati da mu je Bog oprostio. Tama me je odvela u sunovrat, u smrt. I dok sam tonuo, pojavila se ona mjesečeva svjetlost. Pojavila se. Peta postaja križnog puta. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Možemo li izbjeći križ? Postoji li uopće život bez križa? Kako nas naši križevi mogu povezati s drugima? Dopuštamo li Isusu da nam pomogne nositi svoj križ? Sigurno se pitate što sam osjećao u svome srcu kad su me prisilili da pomognem nositi križ Isusu iz Nazareta. Ponajprije sam osjećao ljutnju jer pomislio sam zašto baš ja? Nisam zločinac, a znam da križevi pripadaju zločincima. Rimljani razapinju one što su počinili zločin protiv njihovog moćnog imperija. A niti sam bio zločinac, niti sam u sebi imao zelotske krvi da bih se usprotivio carstvu. Osjećao sam stid. Što će reći članovi moje obitelji ako čuju da sam nosio križ na Kalvariju? Što ako me vidi netko od poznanika, prolaznika ili susjeda? Hoće li donijeti krivi sud o meni i mojoj obitelji? Možda će pomisliti da sam zločinac i uzurpator. Nitko ne zna i nikome ne mogu dokazati da su me rimski vojnici prisilili, i to udarcima bića. Vraćao sam se s polja i bio vrlo umoran. Želio sam samo proći mimo ove povorke što mi je dolazila u susret, ali kao da je bilo neizbježno susresti ih. Kada sam vidio da se radi o razapinjanju, sklonio sam se u stranu i htio čuvati svoj obraz. Ali jedan rimski vojnik prepoznao je u mojim ramenima snagu i odjednom sam se našao pod istom gredom s razbojnikom, koji se nakon pada polako počeo dizati sa zemlje. Pomogao sam mu da ustane na noge, jer greda je uistinu bila teška. Greda je bila od libanonskog cedra, od onog cedra koji raste u sjeverozapadnom Jordanu.
čvrsta je to greda, ali je odaje miris. Cedar posebno miriše, pogotovo ovaj libanonski. Čudio sam se zašto su Rimljani baš izabrali cedrovinu. Cedar nije rimsko drvo. Sjećam se kako sam od starijih čuo da je Noa nakon potopa svoju zahvalnost Bogu izrazio prinošenjem žrtve paljenice koju su činili cedrovina i mirta. Od cedra se pravi i miomirisi. Kažu da je cedrovina Bogu jako ugodna. Od ovog posebnog mirisnog drveta građen je i Salomonov čudesni hram. A sjećam se da je prema predaji Mojsije naredio svećenicima da koriste koru libanonskog cedra u liječenju gube. Neobično je što su Rimljani izabrali baš ovo drvo i to danas kad razapinju ove razbojnike. Većinom su do sad koristili drugo drvo. Neko drvo kojeg ima u izobilju, možda hrast, jer koliko su puta do sad u svom carstvu izvršili čin razapinjanja i da su koristili uvijek cedar, već bi ga sada potpuno iskorijenili. Iz ove grede je izbijao poseban miris, ali iz razbojnika koji je nosio. On je mirisao na nardovu pomast. U zraku se miješao miris cedrovine i narda, miris žrtve i božanstva. Pogled mu je bio prodoran, pun nježnosti i ljubavi. Skamenio sam se. U njegovim očima nisam vidio nikakvu gorčinu, ljutnju, ni zločin. Ovaj čovjek nije bio razbojnik. Bio je potpuno miran, a razbojnici odišu gnjevom, a ne mirom. Ovaj čovjek je bio drugačiji. Pomislio sam, kako li je samo i zbog čega završio pod ovim križem. U mom srcu se odjednom probudio neki gnjev na Rimljane i njihovo nasilje. A ovaj čovjek kao da je u meni osjetio buđenje nekog nemira. Opet me je pogledao i smirio moje nemirno srce. Nismo ništa govorili, samo smo se gledali. Gledajući smo se razumjeli. Križ nas je povezao. To više nije bio samo njegov križ. Sada je postao i moj. Zajedno smo ga nosili. Podupirali smo se. Pomislio sam u jednom trenutku, ako su mene Rimljani prisilili da nosim križ, možda su i ovog pravednika prisilili, a nije ničim zaslužio. Opet me je pogledao i smirio moje sumnje. Kao da je želio da zajedno nosimo križ i da šutimo. Želio je da šutim, da budem tih u svojim mislima i u svome srcu. Uvukao me u tišinu. Tišina mi je počela govoriti. Koračanje obljubljeno tišinom otkrivalo mi je istinu o ovome čovjeku. Što smo bili bliže Kalvariji, to sam bio bliže njemu. Svakim korakom otkrivao sam kome pomažem nositi križ. Što sam više tonuo u spoznaju o ovome pravedniku, to sam se više oblačio u tišinu. Napokon sam progledao. Duša mi je rađala plodom. Srce mi je propupalo ljepotom, baš kao i oni Ljiljani koje sam jutros opazio u polju. Nisam ni slutio da će se današnjim danom procvjetati moje srce, a ne moji usjevi oko kojih sam marljivo radio. Ova patnja kao da je rastvarala zemlju poput najdubljeg procijepa. Križ je bio teški plug, a on je bio sjeme ljubavi iz koje se iznova rađao moj život. Osjetio sam u potpunosti polje patnje i žuljeve koji nisu dotaknuli samo moje ruke, već i moje srce. Odzvanjalo je u meni, Šimune, ti pomažeš nekome tko je više pomogao tebi. Šimune, ti pomažeš ljubavi. Šimune, o kako si sretan. Čime si to zaslužio, sretni Šimune? Pogledali smo se oči u oči. Došli smo, moj spasitelju.
rekao sam, obliven suzama. Ispred nas se ukazala Kalvarija, on je pao na zemlju, a mene su otrgnuli od njega. Sada on ide dalje, kamo nijedan čovjek ne može. Sad ljubav ide na križ. Šesta postaja križnog puta. Veronika pruža Isusu rubac. Veronika, žena koja se usudila među tolikim pukom koji ranjava Isusovo lice, usudila se otkriti ljepotu tog istog lica. Jeruzalem je vrvio bijesom i bukom, a krik što je iz njega dopirao nalikovao je vodi koja kipi iz posude na užarenoj vatri. Gradom je odjekivao uskipjeli bijes i Jeruzalem se opet uskomešao kao u dane Heroda Velikog, kada se bio pojavio neki novi kralj, obasjan zvijezdom, a nazivali su ga knez mira. Iako je od tada prošlo puno vremena, a evo Jeruzalem se opet trese, i to zbog čovjeka kojeg zovu Ješua. Neki govore da je to taj isti kralj, jer ova Ješua je potpuno miran, a bio je osuđen na smrt. Danas će ga razapeti. Iznenada su to odlučili. Osudili su ga noću, dok su svi koji vjeruju u Boga spavali mirnim snom. Njega su osudili u noći kad ništa nije vidljivo, a najmanje nečija pravednost. Iskoristili su noć i učinili je razdobljem tmine. Uoči Pashe željeli su naš grad ispuniti krikom, jeruzalemskom kaldrmom proliti njegovu krv. Vodili su ga prema Kalvariji, koja kao slijepo crijevo strši van našega grada. Vodili su ga izvan grada, a osudu su izrekli u samom srcu grada, u njegovim njedrima. Kao što se nebom noću zvijezde roje, tako su se u našem gradu rojile lažne optužbe protiv ovog Božjeg čovjeka. Mnogima u našem gradu noć služi kao prilika da učine sve što je danju bilo nemoguće učiniti. Vrlo brzo se našim ulicama pročuo glas da su Ješuu nepravedno osudili, pred lažnim svjedocima i nepotpunim sinedrijem. Njegova smrtna presuda natopljena je lažima vodećih ljudi Jeruzalema i isprepletena njegovim vlastitim interesima, kričavim dušama i opijena željom da zadrže svoju vlast, položaj i čast u narodu, koji ih je već odavno počeo prezirati. Ali okrenili su masu protiv Ješue, jer većina ljudi ovoga grada sličila je plamenu svijeće koju vjetar njiše čas ovamo, čas tamo. Ljudi u ovom našem gradu bili su prevrtljivi, kao i njihove želje koje im se nikad nisu do kraja ostvarile. Kao što su ljeti žudili za hladom, tako su u svojim dušama žudili za probitkom bez žrtve. Vodeći ljudi našega grada nisu bili sramežljivi ni šutljivi. Bili su vjerni po potrebi, a prijetvorni po duši. Ješua u njihova srca nije mogao pustiti korijene svoje ljubavi, jer su njihova srca bila natopljena taštinom i osobnim probitkom. Ovo je vrijeme plašljivaca koji se kriju iza kupljenih položaja. Njihove duše su bile kao i ovo današnje olovno i olujno nebo, puna nemira. Nikada proljetni dan nije bio tako mračan i pun strašne zebnje kao ovaj današnji, kad su vodili Ješu na križ. Nisu uopće trebali poći ovim putem što se nalazi uz moju kuću, ali gornjim putem nisu mogli jer je masa zatvorila put. Jedino je ovaj put bio prohodan prema Kalvariji. Odzvanjala su kopita konja, a rimska koplja koja su udarala u štitove, zvukom su rastjeravala masu. Hučili su i bučili putem. Rijetki su plakali,
a on se nije čuo. Čudno. On se nije čuo, ali sam njegov glas najjasnije čula u svojoj duši. Osjetila sam kako me zove da iziđem na put i da mu dođem u susret. Čula sam Ješuin poziv. Nikad ga nisam vidjela, ali sam osjetila kako mi njegov poziv probada dušu. Ostavila sam posuđe i potrčala prema Ješuji. Nisam željela doći praznih ruku i nisam znala što ponijeti. Ali mi se pogled zaustavio na svilenom rupcu, što sam ga uzela s noćnog ormarića i hitro izletjela na put. On je stajao sam u sredini, okružen ruljom kao ptica u kavezu. Došla sam do njega, a da me nitko nije ni primijetio. Dok su vojnici udarali one što nasrću, prošla sam kraj njih i kleknula pred njegovo lice. Bio je na koljenima. Tražio je snagu da nastavi dalje. Gledali smo se, a ja sam tiho rekla: Ješua. On je šutio, a preko njegova lica prelazili su udarci svih stoljeća i svih ljudi. Onih koji su bili rođeni, onih koji jesu i onih koji će tek biti. Naša zloća ubrala je najljepši cvijet Galileje i od njegova kraljevstva, koje je cvalo kao cvijeće, načinila herbarij sasušenih uspomena. Nismo željeli da on cvjeta i najljepši cvijet prešali smo teretom križa. Željeli smo ga što više približiti zemlji, njega koji je prožet nebom. Vidjevši prašinu i razlivenu krv na njegovu licu, ponudila sam mu rubac. On ga je uzeo iz mojih ruku i njime obrisao prašinu, krv i znoj. Utisnuo je svoje sveto lice u taj svileni rubac. Obrisi njegova lica ostali su zauvijek utisnuti u tom rupcu. Nedugo zatim su ga podignuli sa zemlje i nastavio je dalje. A ja sam ostala zagledana u rubac i u dubini duše shvatila da je ova Ješua isto ono dijete koje je Herod Veliki davno htio ubiti. Otkrio je sebe u snazi žrtve. Rubac je svjetlio jače i od nekadašnje zvijezde nad Betlehemskim poljanama. U ovome rupcu ostao je utisak ljubavi koja je hitila na Kalvariju da otkupi nevjerne sinove. Njegovo lice dopiralo je u najdublje ponore moje duše i ja sam znala: ako ljubav ima lice, onda je to Ješuino lice. Dragi slušatelji, ostanite s nama i nakon glazbenog predaha uz pjesmu Misao svijeta u izvedbi klape Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice. Ima vječna zvijezda sjajna, za oblac zimne vjetre pti, ne vidje je smrtno oko, samo srce za njom klepi. Srce samo zvijezdu sluti i ja je vječna slava, madam ovo teži pleme. Kad se rodi, možda pravo ono sada, kada su se strašno glupo zatvorila rajska vrata.
više ovo doba. Ko će otkrit onu zvijezdu, somnu stranu našeg groba? Dizale se za njom ruke, pune bola na podnožju Akropole, na proplanku Kapitola. Sveta bašto Getsemanska, kad se rodi, možda pravo onog sada, kada su se strašnom lupom zatvorila rajska ideali ili laže ovo doba. Ko će otkrit onu zvijezdu, somnu stranu našeg groba? Hvaljen Isus i Marija, srdačan pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Radio Marije. Naravno, na poseban način framašima u Bosni i Hercegovini koji nas slušaju u eteru Radio Marije. Sve vas od srca pozdravljam u ime klape Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice i evo, zaista nam je radost da ste upravo našu izvedbu pjesme Misao svijeta odabrali u programu Radio Marije u vašoj emisiji na Veliki petak, kad se zapravo sjećamo muke i smrti gospodina našeg Isusa Krista. Dakle, jedna prekrasna pjesma, znakovita pjesma velikog hrvatskog pjesnika Silvija Strahimira Krančevića, koja je objavljena u njegovom glasovitom oratoriju Mojsije, sasvim sigurno kazuje, pjeva o onom biti i smislu ljudskog života i završava da je osnovna misao ta da ona zvijezda s druge strane našeg groba je zapravo Isus Krist i da grob nije kraj, da smrt nije kraj, da je upravo Isus Krist u svom uskrsnuću nam potvrdio i obećao vječni život. U tom duhu želim vam svima sretan i blagoslovljen Uskrs i uskrsne blagdane. Bog vas poživio. Dragi slušatelji, slušate emisiju Savršeno veselje. Nastavljamo upoznavati osobe koje su povezane s Isusovim križnim putem. Naš sljedeći lik je satnik pod križem. Kako li se samo osjećao promatrajući muku nevinoga? Toga dana sve je bilo isto, a opet sve je bilo drugačije. Bilo je to raspeće jednako drugim raspećima, ali od svih do sad razapetih
ovaj je čovjek bio drugačiji. Bio je skoro posve gol, a opet bio je naoružan nesvakidašnjom ljubavlju. Na sebi nije nosio nikakav oklop, a sve su se uvrede od njega odbijale kao da je obučen u najbolju rimsku vojnu opremu. Nije uza se imao gladius ili kratki mač, ali imao je oči koji prodiru u dušu. Nije imao pilun, to jest koplje, a svojim mirom probadao je naša nemirna srca. Nije nosio zastavu nijedne legije, a djelovao je poput čovjeka koji nijedan rat nije izgubio. Premda nije bio ovjenčan lovorovim vijencem, već trnovom krunom, djelovao je moćnije i od naših careva. Toga dana sve je bilo pomiješano, nebo i zemlja, ljudi i osjećaji, ali bili su pomiješani i nevini s krivima. Tri su čovjeka bila raspeta, a ovaj u sredini bio je potpuno drugačiji. Pomiješali su se sati, pomiješali su se pogledi, sve je bilo isprepleteno. Čak su se ujedinuli oni koji se nikada ne ujedinjuju. Ovaj Nazarećanin nije proklinjao niti vrijeđao, a još nikada nisam vidio razapetog čovjeka koji ne vrijeđa. Raspeti ljudi kopnu snagom, ali zadnji atom snage čuvaju da proklinju one što su ih razapeli. Nazarećanin je bio posve blag. Bio je i blaži od vremena koje je ispunjavalo taj dan. Naime, u daljini su se čuli gromovi. U njegovu dušu nije nijednom zaparala munja osvete. Golgota je bila tajna koja diše, a čije otkucaje svi mi čujemo. Ovaj je čovjek bio proglašen krivim, iznad glave mu je bila napisana krivica. Ali on je doista bio s onu stranu krivnje. Koliko god su mu željeli dokazati krivicu, on je svojom nježnošću. Koliko god su mu željeli dokazati krivicu, on je svojom nježnošću razmicao zavjese njihove zavjere. Sve je išlo svojim tijekom i kako su oni zamislili. Prikovali su ga na križ, ali u zraku se osjećalo da će ova priča imati drugačiji završetak i da to neće biti smrt. Ne znam, ali neki neobični glas u meni govorio je da će pobijediti život. Oluja je bivala sve jača, tmasti oblaci sve veći, a Golgota sve praznija. Sve je bilo ispunjeno nekom neopisivom puninom. Veliki svećenik i njegove pristaše krenuli su natrag k Jeruzalemu. Sve manje prolaznika, a u blizini križa stajali smo ja i neka žena, koja nije skidala pogled s Nazarećanina. Rekli su mi da je to njegova majka. Čak su mi rekli da se zove Marija. Nisam imao snage udaljiti od križa. Želio sam da se njezine oči nagledaju sina dok je još živ. Ovo je sada njihovo vrijeme. Svi su dobili što su tražili. Veliki svećenik je ispunio svoju namisao da ga prikuje na križ, a Pilat, moj nadređeni, je ispunio svoju namisao da očuva mir u nemirnom gradu i napiše natpis krivice ponad njegove glave, koji nije želio ukloniti. Natpis je bio napisan na hebrejskom, latinskom i grčkom, a pisalo je Isus Nazarećanin, kralj židovski. Nazarećanin je na križu bio potpuno slomljen, a samo nekoliko dana prije tako je svečano i dostojanstveno ušao u ovaj isti grad koji ga sada razapinje. Izgledao je poput svježe trave u proljeće, a sada je ta trava pogažena. Pogazili smo ga svi, a on kao da se nije bojao našeg gaženja, kao da je znao... Pogazili smo ga svi, a on kao da se nije bojao našeg gaženja, kao da je znao da pogažena trava jednog dana postaje staza za druge. Oluja je uskoro postala toliko snažna, gromovi su počeli parati nebo i ja sam se odjednom našao ispod njegova križa, sučelice njemu. Toga trenutka, kao da sam se našao u najvećoj bici života.
bio sam prvi put poražen, a da se nisam ni borio. Raspet je izdahnuo, a njegov duh i dah kao da su oprali moje srce. Ostao sam razoružan, a na sebi sam i dalje nosio oružje. Bio sam i dalje rimski ratnik, ali sam osjećao da mojim venama teku rijeke mira. Stojeći nasuprot križu, spoznao sam svoj život i kome doista trebam služiti. Pao sam na koljena i tiho izustio: uistinu, ovaj čovjek bijaše sin Božji. Našao me je moj Bog i ja sam našao njega. On koji je bio nemoćan pokazao mi je na križu svu moć ljubavi. Privukao me je k sebi. S toga križa ljubav se urušila u moju dušu. Ljubav me je slomila, a mi smo pokušali slomiti ljubav. Ljubav me razapela, a mi smo pokušali razapeti ljubav. Ustao sam sa zemlje i počeo skidati njegovo sveto tijelo s križa da ga predam njegovoj majci u krilo. Želio sam to učiniti, želio sam osloboditi ljubav, o kako sam samo želio osloboditi od čavala. Dolazimo do Josipa iz Arimateje, čovjeka koji se pobrinuo za Isusovo mrtvo tijelo. Tek sad kad ga nema, usuđujem se javno reći da sam ga volio. Tek sad kad ga nema, priznajem ga svojim učiteljem i priznajem se njegovim učenikom. Tek sad vidim da je u mom životu bio jedan veliki nesrazmjer između onoga što sam osjećao unutrini i onoga kako sam se predstavljao vani. U dubini duše sam ljubio svoga učitelja, ali izvana sam uvijek pazio da ne otkrijem do kraja tu istinu, pogotovo ne pred predstavnicima Sinedrija i židovskim vlastima. Kao i Nikodem, čuvao sam tu istinu u tajnosti i vjerovao da mogu biti njegov učenik, a da drugi to ne znaju. Mislio sam da nekoga možeš voljeti, a da nitko drugi ne zna koga i zbog čega voliš. Isus je bio moja sreća, ali ja sam skrivao tu sreću. Moja majka je znala kazati: sine, čuvaj svoju sreću, jer što manje ljudi zna da si sretan, duže ćeš biti sretan. No, nisam svoju sreću čuvao od drugih, da mi je ne ukradu, već sam se bojao reći drugima zbog čega sam sretan i što je izvor moje sreće. Bojao sam se kazati da je Isus izvor moje sreće i istinskog mira. Strah je bio jači od želje, a oprez od ljubavi. Tko zna što sam više volio od njega ili čega sam se bojao odreći zbog Isusa. Ako se javno priznam njegovim, bojao sam se da ću izgubiti ugled, a taj ugled sam stjecao godinama i gradio ga pomno i pažljivo, kao što pčele skupljaju med. Možda sam se hranio svojim ugledom i možda je moj ugled imao slatkoću meda, pa je zato teško u životu ostaviti ono što je slatko i hranjivo. Ništa čovjeka ne hrani kao lažni ugled stvoren po ljudskoj mjeri, jer kad bolje razmislim, to je jedino što sam mogao izgubiti. Bogatstvo koje sam stekao nitko mi nije mogao uzeti, a niti mi je previše značilo. Tek sad vidim da mi je jedino ugled bio važan. Biti Isusov značilo je biti netko drugi, netko koga ljudi ne poštuju, pogotovo ne jeruzalemski uglednici. Biti njegov značilo je dobiti u društvu novu sliku o sebi, ne živjeti više u onoj slici koju sam godinama iscrtavao svojim biranim potezima i nelakomislenom brzinom. Biti njegov značilo je živjeti bez maski, biti u jednoj koži, vlastitoj, a ne kao mudra zmija presvlačiti kožu po potrebi.
a kad preslačimo kožu, najčešće preslačimo ideale i vjerovanja. Ljudi su valjda najranjiviji kad im ubijete ljubav i ono što zaista vole. Pokušavao sam spriječiti učiteljevu smrt, no moj je glas bio tih i nedovoljan. Živio sam nekako u uvjerenju da se njemu ne može ništa dogoditi, a pogotovo ne nasilna smrt na križu. Znao sam da je svemoćan, ali nisam mogao ni pretpostaviti da će svoju svemoć pokazati u posvemašnoj nemoći. Nisam ni mogao slutiti da će svoju ljubav pokazati ne u prkosu protiv križa, već naprotiv u prihvaćanju križa. Tek kada je učitelj izdahnuo, progledao sam. Shvatio sam da ljubav ima cijenu, a ona sigurno nije skrivanje, već umiranje za onoga koga volimo i ono što volimo. Potpuno sam se ogolio i više se nisam želio skrivati. Kažu da se mladom čovjeku sve oprašta, jer, premda burna i laka na riječima, mladost ima bezbroj otvorenih puteva i ljudi ne zamjeraju toliko mladom čovjeku kao onome što je već stariji. No, shvatio sam da je u stvarnosti sasvim drugačije. Naime, starijem čovjeku ne treba niti se može išta zamjeriti. Mene više nisu zanimali ljudski obziri i lažni ugledi. Sve što sam u svom životu postigao, postigao sam kroz rad, žrtvu i ljubav. Bio sam spreman sve to izgubiti i to mi nije bilo važno. Sad mi je najvažniji bio moj učitelj. Dosta skrivanja. Sad ću se pred svima pokazati njegovim. Baš sad, kada sam možda i zakasnio. Sad, ovdje, na Golgoti. Pred svima, pred čitavim svijetom, a što je najvažnije, pred svojim srcem i pred onima kojih sam se bojao. Skidam sve maske. Sad idem srcem. Nema više magle u mojoj duši. Sve je sad tako jasno. Njegov sam. Marine suze su me probudile. Nisam mogao gledati Mariju kako plače pritisnuta teškom boli. Sad joj najviše treba pomoći i biti uz nju. Možda mu učitelj baš sada najviše treba, ali ja njega. Lako je bilo biti uz njega kada je činio čuda i kada je imao mnoštvo učenika. A gdje su sad svi oni? Svi su se razbježali. Isuse, sad ću ja biti tvoj učenik. Tvoj sam. Dajem ti sve svoje, sve što imam. Za početak, dajem ti svoj grob. Imam grob udubljen u stijeni, tu, u vrtu, blizu Kalvarije. Rekao sam Mariji da ne brine, tu ćemo te pokopati, moj učitelju. Tvoje sveto tijelo zaiskao sam od Pilata. Pilat je bio u čudu kad me vidio. Da, to sam ja, Josip iz Arimateje, vijećnik i njegov učenik. Gledajući duboko u daljinu, Pilat mi je rekao da mogu uzeti tvoje tijelo, sveto tijelo. Rekao sam Pilatu, sveto tijelo moga učitelja. Bio sam ispunjen mirom, je činim veliku milost za svog učitelja. Neće njegovo tijelo ostati na križu, niti će završiti u zajedničkoj grobnici ili jami, gdje su pokapali sve razapete na Golgoti, one koji nisu imali nikoga svoga. Učitelju, ti imaš nas, i nakon smrti nisi sam. Uvijek ćeš nas imati u sebe. Nikad više nećem otići od tebe. Nikad više. Želio sam samo tvoje sveto tijelo skinuti s križa i predati majici u krilo. Samo sam želio da te njezine ruke obgrle. Želim da njezino dijete opet bude u njezinim rukama. Majka i sin. Želim da joj se srce barem malo smiri. Neka ti šapne na uho,
neka podijeli svoju bol. Ti si njezina ljubav i njezina bol. Nitko više ne može vratiti vrijeme. U njezino srce zabodeni su mačevi boli. U tvojim rukama i nogama rane su od čavala, a u boku rana od koplja. Iako potpuno izranjeni, opet ste zajedno. Samo sam to želio vidjeti prije groba i onog hladnog kamena na kojem ćeš ležati. Da ponajprije budeš položen u ruke i krilo svoje majke Marije. Neka te majka toplinom svoga srca ugrije, jer ničiji nisi bio kao njezin. Dopusti joj da ti još malo priča na uho. Pusti je, značit će joj puno. I na kraju, Marija Magdalena. Marija Magdalena, nekoć javna grešnica sapeta sa 7 zala, a sad ima priliku vidjeti uskrslog spasitelja i prva javiti učenicima radost uskrsnuća. Otišla sam do groba. Sve oko mene je bilo obasuto tišinom. Čuli su se samo moji jecaji i suze. Poželjela sam ući u grob. Nadala sam se da je Isus tu. Kad sam zakoračila, odmah sam u grobu opazila dva anđela. Sjedili su na onome mjestu gdje bijaše položeno Isusovo tijelo. Nisam se bojala prići im. Jednoglasno u isti mah su me zapitali: ženo, zašto plačeš? Rekla sam im sva bolna i žalosna, odnesuše moga gospodina i ne znam gdje ga staviše. Odjednom se iza mene ukazao neki čovjek, a anđeli su iščeznuli. Upitao me isto pitanje: ženo, zašto plačeš? Koga tražiš? Moja duša je tražila onoga koga ljubi moje srce, moga spasitelja. Pomislila sam da je ovaj čovjek vrtlar, te sam mu oblivena tugom i suzama rekla: gospodine, ako si ga ti odnio, reci mi gdje si ga ostavio i ja ću ga uzeti. Samo mi reci gdje je. Želim ga konačno vidjeti. Vratite mi ga. Moja duša ne može bez njega. Odjednom je taj čovjek rekao: Mario. U tom trenutku moje srce se probudilo. Nitko me tako nije zvao nego on. Samo on je takvom blagošću izgovarao moje ime. Isto kao onda kada me je pozvao u novi život. Okrenula sam se i zavapila: učitelju. Tada je još blaže rekao: ne zadržavaj se sa mnom, jer još ne uziđeh ocu, nego idi mojoj braći i javi im da uzlazim ocu svome i ocu vašemu, Bogu svome i Bogu vašemu. Smirio je moje srce. Gledali smo se udaljeni, a opet duše su nam bile blizu. Imao je rane. Ovo nije čarolija, nego stvarnost. Ni križ, ni rane nisu izbrisani. Sve je tu. I on je tu. Ljubav ne može umrijeti. Cijelo to vrijeme sam osjećala da će ljubav pobijediti. Iako slomljenih krila, ljubav je ponovno poletjela. Ljubav u mojoj duši. Učitelj je živ. Unatoč ranama, živ je. Sve je preobraženo, novo. Učitelj je najednom iščeznuo, a ja sam kao malo dijete trčala putem prema učenicima da im javim radosnu vijest. I ponavljala u glas, sva radosna: ljubav mog života živi, Isus je uskrsnuo. Tekstove napisao Fragora Nazinović u knjizi Isus i mi. S vama su danas bili Lucija, Filip, Marko, Mija.
Do sljedećeg susreta želimo vam mir i dobro. Radio.